Splitsko-dalmatinskoj županiji 15 novo zaraženih osoba. Nebeske cijene najma stanova u Splitu lete u stratosferu. Dobro organizirana turistička sezona po strani veseli rezultatima. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate Vijesti televizije Jadran. U protekla 24 sata zabilježena su 73 nova slučaja, pa je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 2436. Među njima je 307 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga su na respiratorima 42 pacijenta, a preminule su dvije osobe. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, danas je 15 novoboljelih. Na bolničkom liječenju nalazi se 67 COVID-pozitivnih osoba, dok se 19 osoba nalazi na respiratorima. Preminula je jedna ženska osoba, stara 82 godine. Danas se obilježava Europski dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih režima. Spomendan je obilježen u Splitu polaganjem cvijeća i paljenjem svijeća na ulazu u tvrđavu Gripe. Gradonačelnik Splita Ivica Puljak zajedno sa županom Blaženkom Bobanom ispred tvrđave Gripe položio cvijeće i zapalio svijeće za sve žrtve totalitarnih i autoritarnih režima. Obilježavanju su nazočili i predsjednik gradskog vijeća Jakov Prkić, zamjenik gradonačelnika Antonio Kuzmanić, gradski vijećnici te predstavnici stradalničkih udruga, kao i udruga proizašlih iz Domovinskog rata. Danas ovdje obilježavamo Europski dan sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritativnih režima, koje su posebno su te žrtve bile izražene u cijeloj Europi 20. stoljeća, naročito na ovim našim krajevima, naročito je hrvatski narod bio žrtva takvih režima. Danas se podsjećamo tog dana i želimo da se nikad takve stvari više ne ponove, želimo se sjetiti svih žrtava, a isto tako podsjetiti se da se moramo pomiriti s prošlošću kako bi se mogli svi zajedno okrenuti prema budućnosti. Naravno je važno da se uvijek podsjetimo da je moderna hrvatska država utemeljena na vrijednostima antifašizma i Domovinskog rata i da se u budućnosti naša djeca žive u miru i slobodi, a naravno se toga treba podsjetiti na ovom mjestu na kojem su za tu slobodu mnogi ljudi poginuli i želimo svi zajedno da se... Europska zajednica, odnosno Europska unija je ovaj 23. kolovoza proglasila danom svih totalitarnih režima, a poglavito totalitarnih režima 20. stoljeća, nacizam, fašizam i komunizam. Ljudi s ovih područja, s ovog prekrasnog podneblja, tvrdi ljudi, oni su najviše osjetili sva ta tri totalitarna režima. Vjerojatno, s obzirom na najduži period, je najviše se osjetili problem komunizma. Međutim, Europska unija, proglašavajući ovaj dan, danom totalitarnih režima, je imala na umu da mlađe generacije znaju da su slobodni ljudi, da su Božja stvorenja i da imaju pravo misliti svojom glavom. Mislim da je i Europska unija, odnosno Europsko vijeće, naznačilo važnost obilježavanja, odnosno prisjećanja na ovaj dan svih onih žrtava totalitarnih režima, pogotovo na prostoru evo naše države gdje smo svjedočili kroz taj totalitarni sustav u kojem smo evo nažalost i mi živjeli kroz komunizam, kroz tu na kraju krajeva lažnu jugoslavensku historiografiju koja nam je onemogućila, rekao bih, tih proteklih desetljeća da se dostojanstveno prisjetimo svih žrtava, konačno svih onih koji su ovdje s tvrđave Gripe, tako i sa područja grada Splita odvođeni na Lovrinac, likvidirani. Nažalost i onih kojima se, evo nažalost, njihovi posmrtni ostaci, ne znamo gdje njihovo ukopano, njihove obitelji nemaju satisfakciju. I polazeći s te osnove, s te činjenice, naša je obveza i dužnost da se svake godine, rekao bih, ne samo evo na ovaj dan, nego na sve one značajne datume Republike koji se obilježavaju u Republici Hrvatskoj, prisjetimo svih tih žrtava. Europski dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih režima utvrđen je deklaracijom Europskog parlamenta o proglašenju 23. kolovoza Europskim danom sjećanja na žrtve staljinizma i nacizma od 23. rujna 2008. godine, a potvrđen je točkom 15. rezolucije Europskog parlamenta o europskoj svijesti i totalitarizmu od 2. travnja 2009. godine. Žrtava totalitarnih sistema prisjetili su se i u gradu Solinu, položivši vijence na starom i novom solinskom groblju.
Gradonačelnik Solina Dalibor Ninčević zajedno je s predsjednikom gradskog vijeća Ivanom Andabakom te udrugama proizišlih iz Domovinskog rata položio vijence i zapalio svijeće pored centralnog križa na Novom groblju u sjećanje na sve žrtve totalitarnih i autoritarnih sistema. Nema zločina koji se može opravdati velikim ciljevima, istaknuo je tom prigodom gradonačelnik Ninčević. Zapravo, kao što sam rekao, svake godine, pa tako i ove, grad Solin na ovaj simboličan način polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća, kako ovdje na Novom Solinskom groblju, tako i na Starom Solinskom groblju, jer i dolje je mnogo žrtava, nevinih žrtava totalitarnih režima, priključuje se zapravo obilježavanju dana svih nevinih žrtava totalitarnih režima u Europi tijekom 20. stoljeća. Taj dan je ustanovio Europski parlament 2009. godine upravo iz tih razloga kako bi barem jedan put godišnje, iako je to malo, ali barem jedan put godišnje osvijestilo kod svih nas na sve žrtve koje su se, mnogobrojne žrtve koje su stradale tijekom 20. stoljeća. Ja volim nazvati tri velika zla, znači fašizam, nacizam i komunizam, i svakih od tih zala, bez obzira koji ciljevi pokušavali opravdati ta sredstva i te zločine, ne mogu ih opravdati jer bilo koji zločin nema opravdanja. Nažalost, i u gradu Solinu, na području našeg grada, kako u Drugom svjetskom ratu, tako posebno i za vrijeme komunističkog režima, a i tijekom Domovinskog rata stradali su mnoge nevine žrtve. Zato je naša obveza na današnji dan uvijek iznova sjetiti se svih tih žrtava i radi nas samih, ali još više radi mladih, djece, radi budućih generacija, kako bi nekako objektivno pokušali sagledati tu našu prošlost i kako bi upravo na iskustvima te prošlosti i te povijesti gradili budućnost bez ratova i bez nasilja. Iznimno je važno, zapravo sami novim činom potvrđujemo da pripadamo zapadnim demokracijama gdje smo postigli jedan civilizacijski doseg gdje komemoriramo zapravo žrtve svih totalitarnih režima, kao što je ranije gradonačelnik rekao, tri velika zla, komunizam, fašizam i nacizam. Samo što bi ja posebno dao naglasak na komunizam, jer ne treba zaboraviti da je upravo pod petokrakom Ratko Mladić započeo svoj krvavi pir na prostoru Hrvatske i zapravo Hrvatska je jedna od rijetkih zemalja koja se raspadom nakon hladnog rata, znači ovoga istočnog bloka, borila u ratu protiv ostataka komunizma. I to treba konstantno naglašavati, ne treba bježati od toga. I stoga smatram da je stvarno ovaj dan jako, jako bitan, ne samo za Europu, nego i šire zapravo, jer šalje jednu određenu poruku, gdje takvi totalitarni režimi se trebaju zaustaviti na samom početku i ne dopustiti da se razvijao kao što se razvila ova tri velika zla, jer su za sebe ostavila stvarno veliki broj nevino stradalih. Na nama je da obrazujemo mlade o zločinima nedemokratskih sustava, te njegujemo kulturu sjećanja na sve nevine žrtve, s obzirom da novije generacije nisu previše upoznate s time. Nažalost malo, da, upravo ste, nažalost malo, sa svim zločinima koji su se dogodilo tijekom povijesti, posebno tijekom 20. stoljeća, a ono što posebno zabrinjava, vrlo malo su upoznati i sa samim Domovinskom rata i karakterom Domovinskog rata i stradanjem hrvatskih branitelja i svih nevinih žrtava u Domovinskom ratu. Zato, evo, pokušat ćemo i razgovarali smo nekoliko puta, bar mi na razini grada Solina, da u suradnji sa udrugom poginulih hrvatskih branitelja i drugim braniteljskim udrugama napravimo zaista tu jednu, pokušavali smo do sada, nije išlo, napravimo tu, rekao bih, jednu zajedničku akciju, zajednički cilj da u suradnji sa prije svega osnovnim školama, sa višim razredima osnovnih škola, održimo periodična predavanja o Domovinskom ratu, o karakteru Domovinskog rata, o junacima Domovinskog rata, kako bi bar ta bliža povijest bila poznata našoj djeci i kako ne bi otišla u zaborav. Izaslanstvo grada Solina nakon Novog groblja vijence je položilo i na Starom groblju. Najmlađa općina u Republici Hrvatskoj, općina Podstrana, svojom je turističkom sezonom itekako zadovoljna. I ove godine Podstrana je posjetio veliki broj turista. S obzirom na pandemiju i očekivanja, u Podstrani su itekako zadovoljni ovo sezonskim turističkim brojkama. Predviđanja za ovu sezonu su bili da će biti povećanje u odnosu na 2020. godinu 20%. Mi ostvarujemo za sada preko 50% u odnosu na 2020. A dok je to za 2019. godinu smo u nekakvih 70% ukupnog prometa. Na današnji dan u općini Podstrana imamo
6200 ljudi, dok smo 2020. na današnji dan imali 4900, što je porast od 30%, dok 2019. rekordne godine smo na današnji dan imali 7100 ljudi, tako da smo na nekakvih 87% ukupnog prometa. Su to oni tradicionalni gosti? Struktura prema zemlji porijekla se promijenila. Ove godine imamo najviše gostiju iz Poljske, Njemačke, Češke, Slovačke i Francuske, dok smo 2019. u pravilu imali prema zemlji porijekla goste iz Njemačke i Poljske. Na trećem, četvrtom i petom mjestu su bili gosti iz Skandinavije, UK i Amerika. Puno je tu bilo tih i događanja ljetnih uvijek, mada ste ih ove godine malo reducirali, što bi tu istaknuli, završava zapravo Podstransko kulturno ljeto sa orguljaškim tim koncertom koji je održan u nedjelju će biti. Tako je, imali smo reducirani program, iako smo željeli se prilagoditi epidemiološkoj situaciji koja je trenutno u Hrvatskoj, imali smo nekakvih 15 događanja. Turističkom sezonom u Podstrani apsolutno su svi zadovoljni. Naravno da smo zadovoljni, nismo očekivali, ali evo, kao i u cijeloj Dalmaciji, tako i kod nas, popunjenost je rekordna, nešto malo manja od 2019. godine. Naši iznajmljivači su zadovoljni, samim time i svi ostali. A s velikim brojem turista treba održavati red na zadovoljstvo svih, kako gostiju, tako i domaćeg stanovništva. U Podstrani to itekako uspijevaju. Znači, općina Podstrana kao i svake godine izdaje koncesije na iznajmljivanje ležaljki, sucumbrana, terasa i ostaloga, tako da smo ove godine, negdje po sredini turističke sezone, bilo dosta pritužbi što koncesionara, što ostalih sumještana, tako da smo uveli komunalni red na način da smo uveli redarstvo u dvije smjene, ujutro i poslije podne, redari obilaze naše plaže, upozoravaju na nepravilnosti, čime smo doveli ovog prikaja turističke sezone to u red. Naravno, sljedeće godine ćemo još poboljšati taj način izdavanja koncesija i uvođenje reda na našim plažama. Ne uvodi se red samo na plaže. Raznim projektima uređuje se cjelokupna slika Podstrane. Jedan od projekata koji je prije 10 dana zaživio je rasvjeta na obalnoj šetnici uz rijeku Žrnovnicu. Postavljeno je 46 stupova sa LED rasvjetom, naravno smanjenog intenziteta svjetlosti, pošto je to prirodni krajolik, makadam je dolje, znači neće biti asfalta, jer je to jedino prirodna šetca neki način za sve naše rekreativce, ljude koji vole prošetati. Naravno, u noćnom periodu je to bio mrak, sad je to osvjetljeno, tako da se i u večernjim satima, pogotovo u ljetnom periodu, kad su temperature tada malo niže, naši sumještani mogu prošetati. Naravno, i svi ostali koji imaju dobre volje doći tu i prošetati, mještani grada Splita i ostali. Evo, uvijek se ističe i ta škola kao projekt. Pa škola kao projekt je započeo još prije, u preprošlom mandatu, bivši načelnik. Naravno, to je sve malo stalo. Mi smo se ponovo pokrenuli to kao jednu bitnu stvar, pošto naša osnovna škola Stožanac trenutno broji 982 đaka od prošle školske godine. Radimo u 4 smjene. Zgrada je samim time popunjena, čak i prepunjena. I nova škola je nužno našoj općini Podstrana. Morali smo malo preprojektirati idejni projekat, ministarstvo smo poslali, pozitivni rezultati, u iščekivanju smo suglasnosti ministarstva i onda idemo u daljnje pripremne radnje. Što ćeš mi redi navesti od tih manjih, ajmo tako reći, projekta? Pa ne bi otkrivao puno, to ćemo na kraju, ali evo, jedna od vijesti je da nam uskoro stiže u općinu Podstrana policijska ispostava, znači ured policijske postaje. Stiže nam i natrag naša pošta, odnosno vraćanje poštarskog broja 21312 koji je nama svima bitan, ali o tome u nekim budućem periodu. Nema sumnje kako će kontinuiranim razvojem ova općina u budućnosti zasigurno privlačiti sve veći broj posjetitelja, ali i onih domaćih mladih obitelji koje će ovdje zauvijek ostati. Proteklog je vikenda u Kašteljima svečano otvorena četvrta po redu kiparsko-slikarska kolonija. Otvaranje se odvilo na prostoru oko Stare Masline u Kaštel Štafiliću. Četvrtu godinu za redom Stara Kaštelanska maslina, zaštićeni spomenik prirode, mjesto je okupljanja brojnih kipara i slikara u sklopu kiparsko-slikarske kolonije. Ovim projektom želi se pridonijeti podizanju svijesti mladih, šire populacije građana te turista o značaju kaštelanskih znamenitosti. Službeno otvorenje hvale vrijedne manifestacije upriličeno je prošlog vikenda. Kaštela zaista obiluju baštinom, a ova Stara maslina je jedinstvena, posebni raritet, zaštićena prirodna baština. I ova cijela ideja oko kolonije vezane za Staru maslinu i za jedinstvene suvenire, odnosno
čak bi rekla umjetnička djela i umjetničke instalacije od drva upravo ove stare masline su neka posebnost, jedinstvenost, što daje i dodatnu vrijednost i staroj maslini i Kaštelima kao, možemo reći, i središtu na jedan način ovakve vrste likovnih i kiparskih izričaja. Stara kaštelanska maslina pravi je mamac za turiste, te upravo glavnina turističkih tura kreće upravo od nje. Stara maslina atrakcija već godinama, evo 1500 godina je stara, pa zadnjih desetak, 15 godina zapravo stalnim uzletom brojki turističkih se pojačava interes za kompletnu kulturno-povijesnu baštinu Kaštela i prirodnu i gastro, ali stara maslina je ovdje na lokaciji u Kaštelu-Štafiliću upravo na idealnom mjestu da bi se napravio lijepi uvod i o staroj maslini i o kompletno povijesti Kaštela i da bi zapravo ture krenile i ne samo pješačke, što je to je najuobičajenije, nego i biciklističke, pa i ture u kočijama, a evo vidimo dan danas da imamo i romobile, električne i bicikle, električne i razna druga sredstva sa kojima ljudi obilaze Kaštela i zapravo ture kreću upravo od stare masline, a od ove godine imamo i dodatnu atrakciju, naša vodička kostimirana u projektu Storytelling jedan put tjedno ovdje upravo od stare masline priču o Kaštelima za sve naše zainteresirane goste i sugrađane. Pa evo, molim, pratite je, vrlo je zanimljiva i atraktivna u toj staroj kaštelanskoj noši. Na svečanosti otvaranja zapjevao je tenor Ante Ivić uz klavirsku pratnju Slave Tomaša, tenora i klavirista. Studentske su muke pregoleme. Em je li tu kraj, em stislo s ispitima, a povrh svega toga pitanje svih pitanja, koje nije samo studentsko, je kako osigurati krov nad glavom u nedostatku vlastitih, najčešće naslijeđenih kvadrata u gradu pod Marjanom. Jer naime, koji to mladi student ili bračni par na ugovor na određeno vrijeme može sebi priuštiti, recimo, trosoban stan na Trsteniku od preko pola milijuna eura. Grad je sam sebe odredio progutati u nerealnom pumpanju vlastitog ega i cijena, pa se stanje splitskog uma prelijeva i na stanove, to jest sobe, to jest prostore za najam. Za prosječni stančić treba izdvojiti 2500 za najam, isto toliko za polog, isto toliko za agenciju i ne treba više ni jist ni obući se do kraja godine. Studentsku i općenito podstanarsku muku istražila je naša kolegica Maja Kovač-Levantin. Cijene nekretnina u Hrvatskoj, posebno u Splitu i u Zagrebu, bilo da je u pitanju najam ili kupovina, izrazito su visoke. Grad Split postao je skuplji čak od Rima ili Milana. I u korona krizi agencije za nekretnine imaju liste čekanja. Bliži nam se još jedna akademska godina, a to znači samo jedno. Muke po studentima u pronalasku smještaja, jer zbog turističke sezone stanova za najam jednostavno nema. Gospođo Vulić, kakva je situacija s nekretninama ovdje u Splitu? Kako se kreće cijena kvadrata? Pa evo, cijene nekretnine u Splitu su stagnirane, apsolutno, od prošle godine. One jesu visoke. Cijene se kreću negdje od 2,5 do 4,5. Ovisi lokaciji, položaju, uređenosti, katnosti i tako dalje. Znači, najbitnije, zadnjih godinu dana ne rastu. Što se najviše traži? Evo, još smo uvijek u korona krizi, da li je to novogradnja ili? Novogradnje se jako puno traže, tu praktički ne pitaju za cijenu. Više manje je sve prodano, već na početku gradnje. Ostali su, znači, stanovi koji su u starogradnjama i to je ono van centra, do Solina. Tu se može naći od 2,5 po kvadratu do, ne znam, 2,800 i tako. Uglavnom, što se tiče od centar grada i lokacije koje su atraktivne, u novogradnjama jako teško se može naći za prodaju stan. Više manje sve rezervirano ili prodano. Koji su kvartovi najpopularniji, možemo tako reći, osim samog centra? Pa to je Žnjan, Trstenik, Pazigrad, Bačvice, Meje, na Mejama nemamo puno novogradnje, ali ono što je bilo, to je već sve prodano. Imamo ovako malo luksuznije nekretnine tipa penthouse i tu je ono po 200 kvadrata je u novogradnji,
ali tu su cijene preko 4.000. Što je zapravo utjecalo da su cijene toliko visoke? Znam da smo mogli negdje vidjeti da Split čak uspoređuju sa Rimom, sa Milanom. Zašto su tako visoke cijene? Mada kažete, evo, cijena stagnira od prošle godine, međutim, do prošle godine su cijene dosta rasle. Imamo jako puno kupaca i potražnje. Znači, čim je velika potražnja, tu su cijene visoke. Znači, dok god imamo kupaca za takve nekretnine, cijene rastu. Znači, s time da smo mi od prošle godine već dostigli maksimum, ja ne vjerujem da će to ići puno više, jer od toga je nemoguće. Iako, kažem, za neke nekretnine tipa nekakvih kuća se dostigne i veća cijena, ali evo, od 5.000 eura po kvadratu mislim da zaista za stan je maksimalno ovdje u Splitu. A isto je tako i u Dubrovniku i u ovim gradovima gdje je zaista turizam na ono najvećem nivou sad kroz ovu godinu i prošlu godinu. Stranci, pretpostavljam, puno kupuju. Koje su to nacionalnosti koje evo najčešće žele kupiti recimo ovdje stan, neku nekretninu u Splitu? Pa to su naši, većina naši susjedi. Većina su naši susjedi, iako imamo dosta i Amerikanaca, Kanađana, imamo dosta i Ukrajinaca, ali u većini su naši susjedi. Mađari, Poljaci, Česi i tako. Evo, uskoro će krenuti akademska godina, kraj nam je kolovoza, to znači muke po studentima. Velika je potražnja, sezona nam će nam se izgleda odužiti za razliku od prošle godine. Stanodavci uglavnom onda ostave turiste, ne daju studentima. Kakva je tu situacija sa studentima? Pa mi sad u ovoj godini studenti i nemamo jako puno upita kao i prošle godine što smo imali upita od studenata, jer jednostavno su vidjeli da nema mjesta, jer je sezona se produžila sve do 9. čak i 10. mjeseca. Mi smo imali rezervacije od stranih studenata početkom 8. mjeseca, već je to krenulo. Međutim, sad ovu godinu mi apsolutno nemamo upita od stranih studenata, jer jednostavno čekaju 10. mjesec da se završi ova sezona i onda ćemo vidjeti što će ostati slobodno. Jako je teško za studente, bilo da su oni strani studenti kojih imamo jako puno ili da su to naši studenti koji dolaze iz raznih okolnih, iz Hrvatske, jel, sa svih strana koji ovdje žele studirati. Vidit ćemo kako će biti u 10. mjesec, ali za sada mi nemamo niti jedan slobodan stan za studente, nažalost. Kako se inače kreću cijene? Evo, koliko bi jedan student trebao izdvojiti za recimo jednosoban stan, znači plus polog? Znam da sve ovisi o lokaciji, nego evo, neka prosječna cijena. Pa prosječna cijena je negdje oko 400 eura. 400 eura ako se nađe stan koji je u nekoj, u normalnoj zgradi, normalno uređen, da nije nekakvi podrum ili tako dalje, da je uređen sa namještajem, da ima neku sobu za učenje, kuhinju, jel, koja može koristiti student, jedan ili dva studenta, pa čak i dijele jedan stan od 400 eura. To je jedna minimalna cijena, a dostigne i do 700. Postoji nekav polog koji trebaju dati, naravno, kad uzimaju, koliko je cijena pologa? Jedan mjesečni najam se uzima kao polog. Gospođo Vulić, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Nije lako studentima, no možda u budućnosti upravo potaknuti ovom situacijom sami osmisle novu perspektivu planirane i jeftinije stanogradnje u Splitu, dostupne svima, a ne samo, pa vi nastavite niz. Iz našeg lipog grada još jedna inicijativa. Ne može dočekati da ga ne proglase velikim, pa je odlučio po uzoru na Zagreb za sebe eventualno zatražiti status grada županije. E sad, ima tu i pro i kontra. Iako broj stanovnika Splita konstantno opada u korist okolnih gradova i općina, status županije zasigurno bi mu donio dodatna sredstva, ali i eventualnu dodatnu izoliranost od svog prirodnog urbanog bazena. Pitali smo predsjednika Županijske skupštine što misli o ovoj splitskoj ideji. Ja nisam sklon radikalnim promjenama u tim stvarima. Pitanje je li velikog grada, Split je već sada, ima status velikog grada kao i Kaštela između ostalog. I sigurno o mnogo čemu može samostalno i odlučuje samostalno, tu uopće nema govora. Ono što se tiče ostalih, dakle Split nije izolirani otok, nego je povezan
sa zaleđem povezan je u jednu, funkcionira kao jedna cjelina zajedno sa Solinom, s Kaštelima pod Stranom, Trogirom i tako dalje. Dakle, izuzimanje Splita bi po meni oslabilo već slabu povezanost sa tim ostalim, dakle, jedinicama lokalne samouprave. Ono što nama treba u ovom trenutku jeste razmišljanje ne o unutar granica Splita, nego o ovoj cijeloj, nazovimo tako, urbanoj zoni koju sam spomenuo, dakle, 4 grada, 6 općina koje tu imamo. Dakle, tu treba razmišljati strateški i u pogledu prometne povezanosti i u pogledu kulturne i obrazovne povezanosti, u pogledu gospodarstva. Dakle, po meni, ako bi se išlo u smjeru izdvajanja Splita i stvaranja od njega neke, nazovi, malog Zagreba, ne bi pomoglo cjelini ove naše sredine ili cjelini županije. E sad, to ne znači da sve treba ostati isto, pogotovo kad su u pitanju općine i gradovi koji nemaju dovoljno svojih sredstava i resursa za nekakav ravnomjerni razvoj. I tu županija treba puno više uskočiti, a te sredine i ti krajevi bi se trebali povezati. Dakle, nisam za ukidanje općina, niti za ukidanje županija. Ljudi su na to već pomalo i navikli, to je ušlo. Mislim da bi tako nešto izazvalo puno više problema nego što bi donijelo rješenja. Poštovani gledatelji, zdravi, veseli i cijepljeni bili. Bilo je to sve u vijestima. Ostanite uz naš program, a do sutra, naravno, lijep pozdrav i do gledanja. Danas u Dalmaciji veći dio dana djelomice sunčano i uglavnom suho. Na sjevernom i dijelu srednjeg Jadrana umjerena i jaka bura pod Velebitom i solujnim udarima, a južnije od Splita jugo. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature: Split 32, Kaštela 32, Metković 36, Makarska 34, Omiš 34, Hvar 32, Supetar 33, Vis 31, Trogir 31, Sinj 32, Vrgorac 32 i Zagreb 17 stupnjeva. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima i nestabilno. Mjestimice kiša ponajprije u Dalmaciji. Prognoza za sljedeća 3 dana. Promjenjivo i nestabilno, te osjetno svježije. U srijedu će kiša biti najčešća u Dalmaciji, gdje su lokalno vrlo vjerojatni pljuskovi praćeni grmljavinom. Očekivane temperature: utorak jutarnja 21, dnevna 29, u srijedu jutarnja 20, dnevna 25, a u četvrtak jutarnja 21, dok će dnevna biti 27 celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. U četvrtak najviše suhog i sunčanog vremena, a novo jače na oblačenje dolazi u noći na petak. Poštovani gledatelji, srećan pozdrav. Dobrodošli u Sportske minute televizije Jadran. Hajduk je u 6. kolu prve hrvatske nogometne lige stigao do 4. uzastopne prvenstvene pobjede. Slavila je momčad trenera Jensa Gustavsona s minimalnih 1-0 kod hrvatskog dragovoljca. Ovom pobjedom Hajduk trenutno drži prvo mjesto prvenstvene ljestvice. Tek u 5. minuti produžetka uspjeli su nogometaši Hajduka okruniti nevjerojatnu dominaciju nad hrvatskim dragovoljcem u Kranjčevićevoj. Strijelac pobjedničkog pogotka bio je Stefan Simić nakon asistencije Kristijana Dimitrova. Jako bitna pobjeda, mislim da smo zaslužili. Cijela momčad je virovala u ova 3 boda. Mislim da smo zaslužili odlučiti utakmicu ranije, nismo uspjeli, ali virovali smo do kraja i uspjeli smo izvući 3 boda.
njihov vratar je skupio par dobrih obrana, ali kako sam rekao prvi put, virovali smo, išli smo po ta tri boda i na kraju pisali smo jedan gol i to je to. Lijepo je to što smo zaredili 4 pobjede, sada se čeka Rijeka, hoćemo kući pobijediti Rijeku i zaredati 5 pobjeda. Sljedeći prvenstveni ispit Bijeli imaju u nedjelju 29. kolovoza kada na Poljudu dočekuju Rijeku. Rukometaši Hrvatske do 19 godina osvojili su srebrnu medalju na Europskom kadetskom prvenstvu koje su zajednički organizirali Varaždin i Koprivnica. U velikom finalu Njemačka je pobijedila Hrvatsku rezultatom 34-20. Rukometaši Hrvatske odigrali su odlično prvenstvo, međutim Njemačka je za njih bila ipak prejaka. Prvo ću čestitati svim dečkima na ovako, na još jednoj utakmici. Izgubili smo, ne znam, hvala vam, vama na svim čestitkama i osjećam, nije baš neki osjećaj, ali evo, nemam riječi, stvarno, podojmo se još uvijek, tako što ipak je ovaj poraz bio koji nas je dotukao na kraju sada. Pa da, hvala na čestitkama, sigurno je na veliko zajedništvo koje nas je krasilo tokom cijelog turnira. Igrali smo dobar rukomet, na kraju evo, u finalu nestalo snage, prevelika želja možda i ona nestala je koncentracije, pali smo, ali evo, ja mogu reći da ćemo sigurno vratiti još jači, pre nas još dva velika turnira, dvije još važne godine, tako da nadam se da ćemo opet biti u ovoj situaciji. Pa hvala vam prije svega, evo ga, danas nismo nikako uspjeli, Njemci su bili danas bolji u svakom segmentu rukometne igre i zasluženo su odnijeli naslov prvaka Europe. Mi možemo biti jako sretni, jako ponosni na sve dečke. Ostavili smo iza sebe svjetske velesile u rukometu, Francusku, Dansku, Portugal, Norvešku, apsolutno cijela Europa iza nas. Danas su Njemci bili bolji i treba im čestitati na tome. Njemačko je ovo treći naslov prvaka u kadetskoj konkurenciji. Uz to imaju još jedno srebro i broncu i trenutačno su najuspješnija europska zemlja među kadetima. Hrvatska je pak osvajanjem srebra odmah do njih. To nam je uz dva zlata treća medalja toga sjaja. Završen je prvi nogometni turnir Mali Pauk koji je organiziran u čast svih poginulih hrvatskih branitelja iz općine Marina, predvođenih Andrijom Matijašom Paukom, poginulim pripadnikom 4. brigade. Sam nogometni teren nosi ime dvojice poginulih branitelja iz Gustirne, Borisa Perića i Nedeljka Nevešćanina. Na turniru je sudjelovalo 16 ekipa 2011. godišta iz cijele Dalmacije, a titulu najbolje odnijela je ekipa NK Uniona iz Postrane, koja je u finalu uvjerljivo slavila nad splitskim Adriatikom rezultatom 6-0. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Pratite nas već sutra u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!